priznanje, europska kvaliteta poslovanja i objektivnog izvještavanja, priznanje koje će Europski pokret u Bosni i Hercegovini dodijeliti Federalnoj novinskoj agenciji FENA. Priznanje će preuzeti zamjenik glavnog urednika, gospodin Fedžad Forto. Ukratko, Federalna novinska agencija je godina koja je sad na izmaku primljena u Europsku asocijaciju novinskih agencija. Na izvjestan način mi smo ispunili svoj europski zadatak i to bi bilo poletno recimo kada neka sportska organizacija bude uključena u matičnu sportsku organizaciju na europskom nivou. Hvala još jednom Europskom pokretu što je prepoznao naše zalaganje.